Kad kažete izvoz, odmah ćemo vjerojatno odmah čuti nešto onda i o monetarnoj politici. Pa možemo, rečenicu u monetarnoj politici ne mislim da je u ovom trenutku s obzirom na naš dug, unutarnji dug, zaduženost građana i poduzeća, ne mislim da je devalvacija kune, ako na to ciljate, naravno da je to rješenje. Dakle, očito je da se moramo baviti strukturnim reformama. Uh-huh. I zbog toga zapravo evo i ovo dizanje PDV-a očito nije odgovor na to što nam treba u sljedećim godinama. Da, vi ste inzistirali na sniženju zapravo poreza. Da, zato što prije svega postoji logika manje je više. Šta želim ja reći? Nova je vlada, Kukuriku koalicija je zamijenila ono što je uzrok i posljedica, barem iz ovog poreznog paketa zakona koji su predložili. Dakle, prije svega nije problem, dakle, uzrok naših problema nije slabo punjenje proračuna. To je očito posljedica. Dakle, slabo punjenje državnog proračuna, problem s isplatom plaća i svega ono dakle, za državne službenike, mirovina, zdravstva je očito posljedica. Dakle, kad bi to bilo tako, onda odlično, dignimo PDV na 30% i onda smo riješili uzrok. Međutim, uzrok to nije, to je posljedica. Dakle, zamijenili su pojmove. Uzrok naših problema su gospodarske prirode. Dakle, slabo gospodarstvo, koje naravno da je dodatno oštećeno u proteklih nekoliko godina, privatni sektor koji je bio relativno nejak i prije ove krize, visoke kamate koje taj privatni sektor plaća, što je dosta bitno, dakle, da bismo bili međunarodno konkurentni, onda ne može 5-6% biti razlika u kamati kod zaduženja. Na kraju dana ne treba pobjeći od jedne činjenice, to je da biste bili u kapitalizmu potreban je kapital. Većina hrvatskih poduzeća taj kapital nema. U usporedbi sa nekakvim, recimo, ozbiljnim konkurentima koji se danas nalaze na zapadu, koji dolaze, naravno, sve više u Hrvatsku. Mnogi su već prisutni, ulaskom u Europsku uniju naravno da će ta konkurencija jačati, tu treba biti vrlo oprezan i treba biti užasno brz. I ne mislim da će dizanje PDV-a, da sad ne ponavljamo one razloge, tome pomoći, nego će zapravo odmoć. Odmoć će prije svega privatnom sektoru i gospodarstvu, a oko tog se načelno svi slažemo bez obzira na političku opciju da to treba biti temelj budućeg razvoja i zapošljavanja. Mislim, to je jedan začarani krug. Sa ovom poreznom reformom taj začarani krug ide i dalje, ta spirala ide prema dolje, ne ide prema gore.